Danas imamo rast cijena goriva na našim benzinskim postajama. Dakle, ono što je nužno i što želimo ponovno naglasiti, to je dodatno smanjenje trošarina. To je jedini put, dakle, i jedini način kako dugoročno zaštititi hrvatske građane. Jer ovo zamrzavanje cijena ili zamrzavanje marže, kad tad će hrvatski građani platiti. I kad padne cijena nafte, naći će načina ovi koji su u ovom periodu izgubili kako se namiriti. Smanjite dodatno trošarine, dakle, i to je naš apel sa ove konferencije za medije.